14 glasova za i 8 protiv. Tako je za prijedlog odluke o izvršenju proračuna grada Slavonskog Broda glasalo gradsko vijeće. Proračun je predstavio gradonačelnik Mirko Duspara i pritome naglasio kako je gradski prioritet stvaranje boljih uvjeta za rad i život građana te zadržavanje mladih obitelji. Od 1. siječnja 2018. godine stupaju na snagu izmjene Zakona o financiranju jedinica lokalne samouprave kojima se prepuštaju prihod od poreza na dohodak jedinicama lokalne samouprave. Rezultat predloženih izmjena zakona je povećanje prihoda od poreza na dohodak, što bi grad Slavonski Brod znači povećanje izvornih prihoda od 20%. To povećanje prihoda bit će utrošeno na socijalne mjere i mjere koje su usmjerene na poboljšanje demografske politike, financiranje i sufinanciranje izgradnje novih vrtića, energetske obnove dječjih vrtića i osnovnih škola, socijalne mjere, jednokratne pomoći umirovljenicima, za povećanje naknada i nove mjere darivanja opreme za nove objekte. Svoja mišljenja o novom proračunu dali su i predstavnici klubova. Klub zastupnika HDZ-a nije podržao prijedlog proračuna. Smatraju da je riječ o kopiji prošlogodišnjeg dokumenta te da u njegovu izradu nije uloženo dovoljno truda. Nakon čitanja prijedloga proračuna za 2018. dakle, bio sam u dilemi da li pročitati zapisnik od sjednice gradskog vijeća od prošle godine kad je usvojan proračun za ovu godinu. Jer smo gotovo isti dokument imali na stolu i krajem 2016. i o njemu raspravljali. Tad smo dakle bili iznijeli naše primjedbe i naše stavove i naše i glasovali smo i ti su se primjedbe i ostvarili. Naime, u ovom dokumentu radi se o 90%-tnom copy-paste dokumentu. Dakle, nisu izmijenjeni redoslijed riječi, rečenica, a kamoli da je dodan neki sadržaj ili da su dodane razvojne komponente ili neka pojašnjenja koja bi nas uvjerila da će se ovo planirano ostvariti ove godine. A proračunom su planirani prihodi od poslovanja u iznosu od 255 milijuna kuna te prihodi od prodaje nefinancijske imovine u iznosu od 3 milijuna kuna. Slavica Lemajić za proračun je istaknula da nije ni socijalan, niti razvojan. Prijedlog ovog proračuna predstavlja kontinuitet nerazvojne, klijentelističke, populističke politike. Iz ovog proračuna jasno se može iščitati da se gradonačelnik priprema za izbore za mjesne odbore i da se namjerava još jednom kandidirati za gradonačelnika. Proračun je pun nerazvojnih projekata kojima je cilj dodvoravanje građanima i kupovanje interesnih skupina. Boro Grubišić za proračun smatra da je nerealan. Plan za 2018. godinu je sada povećan za otprilike 10% i iznosi 263 milijuna kuna, a kada čujemo o tome da se slabo prenose, da kažem, sredstva i da se slabo ostvaruju sredstva iz države i iz europskih fondova, pa nije mi jasno na čemu se temelji zapravo ovako povećanje, kako je rekao gospodin Samardić, zaista nerealno, potpuno nerealno, osim ako nije na porez. Karmen Dizdar Grgurević predložila je 3 amandmana koji nisu usvojeni. 3 milijuna kuna subvencija za obrtnike i poduzetnike, izgradnja novog autobusnog kolodvora te sredstva za subvencioniranje investitora nisu postali stavke proračuna. Hrvatske ceste su vlasnik te ceste, a ne grad Brod. Prema tome nije jasno, mislim, ne da mi nije jasno, da vidim da je sad grad Brod ustao u obranu države i državnih prava, unatoč tome što ministarstvo graditeljstva ima drugačije mišljenje. Temeljem toga što je ta cesta proglašena državom smo dobili i podvožnjak u Osječku. Osim proračuna, raspravljalo se i o drugim gorućim problemima u gradu. Riječ je bila o osnivanju sveučilišta, gradnji škole Milan Amruš, ali najviše o pitanju vlasništva dijela Osječke ulice koje je potrebno riješiti za otvaranje trgovačkog centra. Ja vas podsjetio da i sam gospodin ministar, a i ljudi iz ministarstva su rekli da građevinska dozvola znači pravo vlasništva. Znači, građevinskom dozvolom netko postaje vlasnik, a to znači da ovi 122,5 metra, kako ste vi rekli, 2,7 metara širine koji su bili u rekonstrukciji, su samo na jednoj čestici. A jedna čestica je od semafora na sjeverovezoj cesti do podvožnjaka. Na sjednici su usvojeni prijedlog o porezima, plan gospodarenja otpadom, program održavanja komunalne infrastrukture te drugi dokumenti.